Na kompjutarnje teretane, odrađen trening, znači kućne teretane. Odlučio sam da provedem opet jednu predivnu noć na Jereminom brdu sa svojim psom. Predivno ljudi, nevjerojatno. Temperatura. Idealno. Najbolje mjesto za kampovanje. Ovdje najbolje spavam. Ne znam zašto, ali tako je. U jutarnjim časima kada se probudim, otvorim svoj prozor šatora, gledam ovaj predivan prizor. Vrijeme je za objed, od objedujemo, a pripremimo šator, to je to. Sleko.